glumu u kojoj se stavljamo perike, štikle i glumimo natječaj, a nema ga, kao u slučaju izbora glavne državne odvjetnice, koji je sramota za zdrav razum i poštenje, način je sramota, ne govorim osobno. To nećemo ponavljati. Dakle, prvo je kod izbora državne odvjetnice, osobe koja je očito dakle, instrumentalizirana i rečeno je da se javlja natječaj, odigrana igra, neko je spominjao igru, to traje. I sad se to isto pokušava napraviti sa nečim što je na nesreću precizno definirano hrvatskim ustavom za koji ja odgovaram u ovom slučaju. Dakle, ja sam mislio da će to biti jedna rutinska stvar, naime ta osoba ne može napraviti puno. Ali je to simbolički za mene jako bitno i ja ću predložiti, a vremena hvala Bogu ima. I puno više ga ima nego prije 4 godine kada se gospodina Sesu biralo zadnji dan. Ovoga puta neće biti tako. I javnost, i Plenković, i Grbin, i još niko god hoće iz Sabora, će biti upoznati sa osobom koja čini razliku, garantirano. A onda ćemo vidjeti ko je i zašto je protiv. A ja vam nudim sugestije. Protiv su zato što ne žele nikakve promjene. A znam više. Kažu obično da se prazne puške boje dvojica, to je naravno simbolički, međutim ja jako dobro znam i mi jako dobro znamo tko nam se sve javlja u zadnjih mjesec dana, tko je dolazio iz hrvatske vlade na razgovore kod ovog predstavnika ureda, što je govorio i o kakvim je igrama bilo riječ. Vrhovni sud je praktički obična forma. I ja samo predložim, ništa više, Sabor odluči. Predsjednika Vrhovnog suda, uz prethodno mišljenje opće sjednice Vrhovnog suda Hrvatske i nadležnog odbora Hrvatskog sabora, na prijedlog predsjednika Republike bira i razrješuje Hrvatski sabor. Bira ga se na 4 godine, točka. Nema nikakvog zakona, ničega. Dakle, ovo je izvorna... Onda jasno nam je da je ustavni nema zakona u Ustavu. Dakle, ovo je norma koja se primjenjuje... Ono što da, od vas traže iz vlade, ko traže? Vlada, ministar pravo... Ja ne pregovaram sa vladom. Ja pregovaram sa Saborom, ovdje se ne spominje vlada. Ovo je direktna... Nikakva igra, ja sam mislio da će ovo biti, dakle, držat ću se Sabora. I drugo, mijenjat ću, dakle, nisam htio da ovo bude bilo kakva osobna igra. U Ustavu stoji da ga se bira i ju se bira na 4 godine. Dakle, može i više, ali ja ne dopuštam da bude više, jer sam čvrstog uvjerenja, čak i da je prethodne 4 godine radila osoba o čijem radu imam najbolje mišljenje, ne bih je ponovno predložio, naprosto zato što je to funkcija na kojoj se ljudi moraju mijenjati i vratiti se svom izvornom poslu, a taj posao se zove suđenje, i to do 70. godine života. Nitko nije tako zaštićen u Hrvatskom ustavu kao suci. Dakle, netko ko dođe na Vrhovni sud sa 50 godina života, sljedećih 20 godina sudi, ide u mirovinu i u međuvremenu neki od njih, recimo kazneni odjel, neće raditi ništa. Dolazit će im godišnje 2 revizije. Ako se probiju, dakle po hijerarhiji nadležnosti sudova u krivičnom postupku ili kaznenom postupku, dakle, drugim riječima, ljudi su se organizirali da ne moraju ništa raditi, potpuno legalno ne moraju ništa. Dakle, nikakva vlada, nikakav premijer u ovom slučaju, predsjednik HDZ-a da, to je Andrej Plenković, predsjednik SDP-a pretpostavljam, i svi oni drugi koji žele razgovarati o tome i shvatiti da predsjednik, kada ga se stavi pred dilemu, da li da krši Ustav ili zakon, a prisegnuo je da će štititi Ustav, on nema izbora. Kao majka djete, nema izbora.